Kako bi izgledala pozivnica za božansku svadbu Mare i Jarila? Ostani sa mnom i saznaj u novoj epizodi Priča uz vatru. Zdravo! Želim ti toplu dobrodošlicu u Priče uz vatru. Putovanje u čaroban svijet slavenske mitologije, hrvatskih narodnih vjerovanja, običaja i mudrosti. Prije nego što krenemo na putovanje, evo par uputa. Prvo je da pronađeš neko udobno i mirno mjesto gdje se možeš potpuno prepustiti pričama. I drugo je da otvoriš svoje srce, zato što se ove priče upijaju dušom. Danas ti u Pričama uz vatru pričam o tome kako je tekla božanska svadba između Mare i Jarila, Perunove djece. Koji su to najvažniji svadbeni motivi ovoga slavlja i koje su to njegove najbitnije vrijednosti, te kako te vrijednosti možemo ponovno danas živjeti u ovom modernom svijetu. Ja sam spremna za putovanje, vjerujem da si i ti, zato možemo krenuti. Prije svega, htjela bih da se podsjetimo ili ponovno upoznamo sa glavnim likovima naše priče, a to su naravno Mara i Jarilo. Mara je raspjevana nevjesta koja u proljeće je vesela, mlada, prpošna djevojka koja sa dolaskom zime se pretvara u moranu, zlobnu staricu koja je božica zime i smrti. S druge strane, Jarilo, njega još nazivaju i zeleni Jurem, on donosi bujanje i zelenilo prirode. I on je po svemu sudeći otec sin Peruna i Mokoš, kojeg su oteli koledari i odveli ga u Velesov podzemni svijet. On se sa dolaskom proljeća vraća u Perunov dvor i tako povezuje Velesov i Perunov svijet. On je posrednik između ova dva boga. Sada kad znamo tko su Mara i Jarilo, idemo preći na samu radnju priče, s time da pričam najbitnije dijelove, tu imaš jako puno detalja, ali o tome možemo nekom drugom prilikom. Jarilo na konju dolazi iz daleka, preko brda i dolina, i znamo već za tu frazu, ali u ovom slučaju to je stvarno tako. On dolazi iz Velesovog podzemnog svijeta u Perunov dvor, gdje ga čeka njegova nevjesta Mara. Ona se šeće po gradu, ali to nije onaj grad kakav mi danas znamo, nego je to zapravo obrađen vrt koji je ograđen drvenom ogradom. I u staro doba zapravo je grad označavao obrađenu i ograđenu zemlju. Taj Marin vrt, možemo ga tako nazvati, nalazio se na suhoj grani stabla svijeta, koji se negdje prikazivao kao hrast ili bor, sve zavisi od pojedinog područja slavenske mitologije. Nakon toga, kad se susretnu Mara i Jarilo, Mara daje Jarilu zlatnu jabuku. I to je znak da je upravo ona odabrala njega da bude njezin mladoženja. On tu jabuku baca niz polja i ta jabuka se kotrlja sve do šuma i gora. Tako označava plodnost, odnosno širi plodnost po cijeloj prirodi. I ovdje je jabuka simbol braka i simbol plodnosti prirode. Zatim, nakon toga, oni se stapaju u zelenom lugu gdje u gustoj travi u ljubavi pokreću godišnji ciklus plodnosti prirode. Sada kada smo čuli priču božanske svadbe, vrijeme je da otkrijemo i najbitnije motive ove svadbe. Njih ima čak 7 i neke sam već spomenula, a neke ću tek spomenuti. Pa krenimo redom. Prvi motiv je kukavica i ptica kukavica se direktno veže uz Maru. Ona na taj dan pjeva kao kukavica i tako najavljuje božansku svadbu, nalazi se na suhoj grani drveta i upravo kao što Veles se prikazuje kao zmija, zmaj ili medvjed, tako se upravo Mara prikazuje u nekom simboličnom obliku kukavice. S druge strane, Jurej se prikazuje kao konj i u dubljem mitskom sloju upravo je sam Jarilo bio poistovjećivan sa božanskim konjem, a u neko novije doba, još uvijek nama staro, se prikazuje kao konjanik.
No, međutim, ja bi tu istaknula da je konj središnji motiv opet plodnosti, koji sad već vidimo da je to nekakav light motiv cijele priče. Zatim imamo zlatnu jabuku. Nju sam već spomenula i ovdje bi istaknula zapravo zlatnu boju. U mitskom doživljaju svijeta boje zlatna, bijela, crvena i zelena su bile jednako vrijedne boje i označavala su upravo to bogatstvo, obilje, rodnost i plodnost. I jabuka je ovdje ne samo moment i simbol plodnosti prirode, polja i vinograda, nego i simbol plodnosti braka. Zatim imamo motiv zlatnoga ključa i on se veže uz jarila. Naime, jarilo sa tim zlatnim ključevima otključava Velesov podzemni svijet i tako donosi proljeće u prirodu. Znamo da je Velesov svijet, podzemni svijet, onako jedno toplo mjesto gdje ima puno vlage i kada dođe ona prva rosa u proljeće, to ono 5., 6., 7. mjesec, zapravo je to simbol tog zlatnog ključa s kojim je Juraj otvorio vrata proljeća. Ti ključevi se rade od hrastove, borove ili konopljine rese i to je zapravo ta zlatna boja žita. Nakon toga imamo još tri motiva, a to su zeleni luk, vuk, odnosno hrt i kunino krzno. Luk, odnosno zeleni luk, to je i sam naslov knjige Radoslava Katičića koju sam nedavno pročitala i zapravo mogu priznati da nisam točno znala što znači luk u pravom smislu te riječi. A tamo je to lijepo objašnjeno. To je zapravo nizinska livada u blizini neke šume koja je zapravo raste na nekom vodenom tlu i okružena je, odnosno buja u njoj gusta trava. To je upravo mjesto susreta Mare i Jarila, otkud kreće zapravo cijela plodnost i rodnost godine. Ako imaš tako neko mjesto u svom okruženju ili jednostavno pronađeš negdje u prirodi, slobodno slikaj taj luk, označi Once Upon a Time in Croatia i pošalji da vidimo kako bi izgledao jedan luk. I ja ću to isto napraviti kada nađem jedno takvo mjesto. Vratimo se sad na motive. Još nam je ostao vuk i hrt, odnosno kunino krzno. I to je zapravo dio jednog dijela priče, a to da je zapravo Jarilo bio lovac. I jako je velika mitska poveznica između lovljenja i same svadbe. Na koji način? Jarilo je bio lovac koji sa svojim vukovima, odnosno hrtovima, kako gdje u kojoj predaji, je zapravo lovio kunu i sa njegovim, odnosno njezin dragocjenim krznom, je kupovao Maru. I kako je kupovao Maru, odnosno tako je kupovao nevjestu i u toj nekakvoj prošlosti zato kuna je stvarno imalo dragocjenu vrijednost i možemo danas vidjeti tu poveznicu da i na samoj hrvatskoj kuni, koja se baš naziva kuna, je ta poveznica zapravo tog razmjene dobara, ajmo to tako reći, u nekom najnižem sloju doživljaja svadbe. I još mi je ostalo da ti predočim najvažnije vrijednosti ove nebeske svadbe. Prva vrijednost je bila plodnost, odnosno rodnost prirode. I naravno to smo već mogli zaključiti prema prijašnjoj priči. U ovom slučaju božanska svadba Mare i Jarila je bila sveta svadba, zato što je bila prožeta božanskom silom koja je onda imala toliko jaku snagu da je pokretala cijeli godišnji ciklus plodnosti, odnosno rodnosti prirode. I zato u mitskom svijetu stapanje braće i sestara, odnosno incestuozni odnosi su bili čak i poželjni, zato što su ujedinili najjače, najbitnije karakteristike bogova. Naravno, u svjetovnom smislu to nije imalo smisla, zato se ta karakteristika nije baš, ajmo reći, stavljala u prvi plan, odnosno čak se nekad i skrivala. S druge strane, druga vrijednost je bila ta da je tuđe postalo svoje. Ono što je nekad bilo daleko ljudima, tuđe, iza 7 gora, iza mora, to je sad postalo tu. I kako se to dogodilo? Jarilo, znači to obilje iz Velesovog podzemnog svijeta, je na svojim ramenima, na svojim leđima
sa tim što je otključao zlatnim ključevima proljeće, donio ljudima. I tako su se maknule ograde koje su do tada postojale između tog obilja koje je u zimi bilo daleko ljudima. Kako bi to zapravo izgledalo u današnjem svijetu, u današnjim odnosima? Ja ću sad podijeliti neko svoje viđenje tih vrijednosti i vjerujem da ćeš ti svoje podijeliti sa mnom negdje već u komentarima. Ta sama plodnost odnosa, odnosno braka, suživota sa partnerom ili zapravo bilo kojeg odnosa, ako gledamo i prijateljske i druge odnose, je to da oni donose neku vrijednost ne samo za to dvoje koje su u odnosu, nego i za cijelu zajednicu. To je taj plodonosni moment stvaranja i djelovanja gdje zapravo benefiti mogu imati i cijelo društvo. Naravno, ako se vratimo na muško-ženske odnose, pa i u braku možemo reći da je dijete plod ljubavi i kao takvo može biti najveće dostignuće dvoje koji su se našli u ljubavi i tako pokrenuli njihovu plodnost braka, ali to zapravo može biti i emocionalno bogat odnos i ta neka stimulacija koja zapravo nas pokreće da donosimo plodove svoga rada i djelovanja. S druge strane, to tuđe postaje svoje i to je nešto što sam ja oduvijek zapravo osjećala. Samo tim činom braka jednostavno nisam to znala staviti u ovako lijepe fraze, moram biti iskrena. Da, brak je uvijek zapravo bio nekakva forma, imao taj važni jedan inicijacijski moment, ali kada sam pročitala konkretno ove vrijednosti u knjizi Zelenom lugu, to mi je bilo totalno prosvjetljenje. Zato što tim čak stvarno magičnim činom mi brišemo te ograde između toga da nekad smo u odnosu bili daleki. Sada smo svoji, postojimo jedan rod, što je opet jako bitno za neke buduće naraštaje. To je ono što zapravo ja sam podijelila s tobom, a zanima me koje je tvoje viđenje situacije i kako bi ti sve ove vrijednosti mogao živjeti u svojoj svakodnevnici ili zapravo kako to vidiš da se može primijeniti u društvu. Naravno, sad je došao i red da te pozovem da se pretplatiš na newsletter, odnosno na bilo koji kanal gdje slušaš priče uz vatru. I ostalo mi još za kraj da ti kažem da ne zaboraviš da gdje ima ljubavi nijedno zlo ne šteti, a gdje nema ljubavi nijedno dobro ne koristi. Do nove epizode Priča uz vatru želim ti ugodan dan, ugodnu noć i lijep pozdrav. Wow, ovo je bilo dobro. Idem još jedno.